specijalnu emisiju Kreatori istine povodom dana pobjede sa strategom pobjedničke vojne operacije hrvatskih snaga u oslobodilačkom ratu protiv srpskih okupatora, admiralom Davorom Domazetom Lošom, emitirat ćemo u petak 4. kolovoza u 22 sata na programu Mreže TV i na programima partnerskih televizija. Je li operacija Oluja kulminacija povijesnog hrvatskog vojnog znanja akumuliranog kroz stoljeća? Kako su se odvijale pripreme? Planovi? Kakva je uloga Amerikanaca u Oluji? Tko nije smio znati za planove, a danas prisvaja operaciju? I zašto se Oluja izučava na elitnim vojnim učilištima svijeta? Govori strateški kreator operacije. Marko Ljubić i admiral Lošo u emisiji koju ćete pamtiti. 4. kolovoza u 22 sata.